Kad govorimo o izborima koji su pred nama, u političkoj utakmici, ja se govorim rezultatima, a drugi lažima i plakatima. Svi stanovnici naše županije, prije svakih izbora, mi kažemo šta smo obećali i šta smo ostvarili. Kao i ono u listu budućih projekata koji su pred nama. Neki drugi koji su se pojavili malo prije i ni otkuda, budući da nemaju niti rezultata, niti planova, niti programa, bore se prozirnim lažima i podmetanjima. Posao župana i da brine o razvoju cijele županije, svih gradova, svih općina i svih građana naše županije. Župan mora promicati okupljanje i zajedništvo. I na ovim izborima okupio sam najveću koaliciju koja me podupire u cijeloj Republici Hrvatskoj na županijskim izborima. 11 stranaka i nezavisni član županijske skupštine Vladimir Bilek. Ja bih rekao da to možemo samo kroz duh suradnje i zajedništva. Prošla godina bila je iznimno izazovna za sve nas. Naglasit ću da globalna pandemija još nije završena i da su pred svima nama, a i ovom županijom, teški dani, tjedni, mjeseci, a možda i godina. Upravo sada treba dati povjerenje onima koji znaju kako se to radi i koji mogu provesti ovu županiju na onaj način koji očekujemo. Brigom o zdravlju, ali brigom i o ekonomiji, zaposlenju i ljudima. Ja ću zatražiti povjerenje temeljem rezultata koje do sad imam. A kada govorimo o tome, neki bi vježbali na mjesto župana, neki bi se učili, neki bi slušali svoje stranačke šefove. Dok sam ja župan, ja kad velim povjerenje za ovaj mandat, tako bi se teško. Ja ću voditi ovu županiju na onaj način kao i do sada. A kad govorimo o tome, onda možemo pričati i o onome što je se dešava. Najveći projekt i najznačajniji ikada u povijesti grada Bjelovara i županije, a to je gradnja nove bjelovarske bolnice, pravi je primjer projekata za budućnost županije. Apsolutno svi, stanovnici naše županije, neovisno političkim uvjerenjima, imat će koristi od te bolnice. Iz toga mi žalosti da mnogi nisu shvatili da je to projekt za sve nas. Da bacaju ljagu na taj projekt i da sve one koji su u njemu ulače u, ja bih rekao, situaciju koju nitko ne želi. Nama je zapravo važno dobro izgrađeno, jer tome služi ta nova zgrada opće bolnice. Ali nekima ne. Kada govorimo o tome, očekivao sam da će se shvatiti da je to nadstranački projekt, da ćemo dobiti potporu, da će se napraviti sve što je u njihovim moći, da ta bolnica bude gotova uz potporu i veće nego što ima od države i Europske unije. Naravno, ja bih rekao, ona će biti uskoro dovršena. Za koji mjesec? Bez toga, bez tog zajedništva, ali mi nećemo dozvoliti, niti ja, da se taj projekt ne završi. Ključno je to za budućnost svih nas ovdje i za zdravstvo naše županije. A kad govorimo o tome, onda govorimo o politici, šta smo obećali, šta smo izvršili. Zar trebam naglasiti da je Bjelovarsko-bilogorska županija, kad govorimo o ulaganju u zdravstvo, dakle, županija koja će uložiti preko 300 milijuna kuna u ove 4 godine. Ne samo u ovom slučaju naša zgrada opće bolnice, nego će uložiti i u naše domove zdravlja, u primarnu zaštitu, u našu hitnu pomoć i što je najvažnije, u liječnički kadar koji će raditi su naše specijaliste, sestre, tehničare, farmaceute. Jedini smo u Hrvatskoj koji imamo program koji podupire dolazak ili u ovom slučaju ostanak
od nas. Svi pričaju o Hrvatskoj kao zemlji znanja. Malo tko to zbilja i provodi. Bili smo zadnji po ulaganju u školstvo u Hrvatskoj, sada smo drugi. Ali nije cilj samo obnova 50 škola u novom standardu. Nije cilj gradnja novih škola samo i školsko-športske dvorane. Cilj je zapravo da naši učenici, njih 90% u školskoj godini koja dolazi, će ići upravo takve novoobnovljene objekte. Dakle, 90% znači da smo vrlo blizu da riješimo ukupno školstvo u Hrvatskoj. Za našu kraj, našu županiju i naš dio sve se nas tiče. Ali naravno, tu govorimo o našim profesorima, učiteljima i drugim. I kad govorimo o tome, govorimo o projektima koje sasvim sigurno donose znanje i budućnost za sve nas. Kada govorimo o umirovljenicima, to su stranke koje smo okupili, a ja ću naglasiti da nijedna stranka nam nije zapravo otišla, a mnoge su došle. Međutim, stranke koje su jedinstvene, po tome što jedino na županijskim izborima za Bjelovarsku županiju, sve tri stranke podupiru, dakle, mene kao župana, to su naše umirovljeničke stranke, i HSU, i SU, i BUS. Zajedno smo napravili program umirovljenike, prvi smo ulaganje u umirovljenike u Hrvatskoj. Ja vjerujem da sve što smo zamislili, da smo i ostvarili. A to znači potpora prema svakom našem sugrađanu, bilo kroz udruge i programe udruga, bilo kroz mogućnost da imaju pomoć u kući ili obnovu našeg doma za starije, koji je najskuplji dom uopće u Hrvatskoj. Ponekad se kaže da je samo to. Ne. Ja bih rekao da očuvanje istine i digniteta u Domovinskom ratu je jedno od onoga što moramo raditi. Bitka za istinu, šta se dešavalo, i bitka koja se ne smije zaboraviti. Dignitet je tu ono što želimo. I kad govorimo o tome, ne samo sam ja, dakle, učesnik Domovinskog rata, nego smo mi zajedno napravili kao županija i naše udruge i ministarstva knjige koje dokazuju istinu o tome. Zapadne Slovenije u Domovinskom ratu, operacija Otkos, 105. brigada i mnoge druge monografije koje pokazuju istinu o tom dešavanju. Da li smo mi gotovi? Nismo. Ali iskazat ću još jednu stvar. A to je zapravo ne samo suradnja, dakle, sa mnogim udrugama, nego i suradnja sa onime čime se ponosimo. A to je zapravo suradnja sa nacionalnim manjinama. Ova županija je u ovom projektu bila primjer dobre prakse drugima. Kako treba se postaviti kada govorimo o našim sugrađanima, drugim nacionalnostima. Dakle, mi smo županija u kojoj žive ne samo Česi, Srbi, Mađari, Albanci, Romi, nego i mnogi, mnogi drugi. A to što smo i primjer dobre prakse, pokazuje se da se u zajedništvu većinskog naroda Hrvata i manjinskog naroda može napraviti iskorak. I mi je drago da je to prepoznato time što smo primjer dobre prakse za Hrvatsku. Šta je pred nama? Ja bih rekao, pred nama su projekti koje moramo završiti. Ja i tražim mandat u povjerenje građana, ja treći put za redom, da na način da završimo ono što smo započeli. A započeli smo i završavamo ono što smo obećali. To je nova zgrada Opće bolnice Bjelovar. To je, naravno, regionalni centar kompetentnosti medicinske škole Bjelovar. I naravno, izgradnje nove glazbene škole Vatroslav Lisinski, tek treći takav projekt u Republici Hrvatskoj u Bjelovaru. Kao što vidite, mi ovog trenutka, dakle, imamo najveće projekte u Hrvatskoj, završavamo ih, neke su već gotovi, neke ćemo tek započeti. Za tome je potrebno što potpora građanstva. Kad govorimo o gospodarstvu, prije 8 godina sve županijske brojke u gospodarstvu bile negativne. Imali smo preko 14.000 nezaposlenih. Treba li to uopće naznačivati? Ovog trenutka županija je po onom najvažnijem podatku, a to je rast bruto nacionalnog dohotka u prosjeku
u zadnjih 8 godina bila 10 po rastu. Mi smo bili prvi, ali nikako ni zadnji. Tek ako smo bolji od drugih, možemo napredovati na toj ljestvici. I ovog trenutka to se vidi. A to prati, naravno, smanjenje nezaposlenosti, rekordan skoro u Hrvatskoj, povećanje broja zaposlenih u gospodarstvu i obrtu, pa i u vrijeme korone i krize. Jer upravo u vrijeme korone i krize mi smo vodili najveće investicije, kao da je nema. I uspjeli smo u tome. Kad govorimo o borbi protiv pandemije koronavirusa, Bjelovarsko-bilogorska županija izdvojila je najveća sredstva protiv Hrvatske za borbu protiv korone, uključujući državu. Naravno, mi smo stavili sve zdravstvene ustanove, znači građane, uložili preko 10 milijuna kuna u nabavu opreme. Nijedan građanin naše županije nije bio nigdje drugdje na liječenju, nego samo u zgradi Opće bolnice Bjelovar. Ako mu je trebalo bilo kakav medicinski trg, dobio je. I ne, nama nikad nisu nedostali respiratori, niti bilo što drugo što je bilo važno za taj trenutak. Jer je županija kupila sve što je bilo potrebno zajedno sa bolnicom, tako da imamo najnoviju tehnologiju i opremu koja nam sada treba. Neće naši građani umirati u šatorima vojnim bez respiratora. To se nije desilo i neće se desiti.